konačno ostvaren dugo željen san, a to je športska dvorana. Prije svega je jasno zajedno sa školom koja će značiti bolje uvjete standarda i učenja, ali ono što je bitno za građane općine Popovača, za 120 udruga i za nekoliko tisuća sportaša na području općine Popovača započeta je gradnja dugo očekivanja športske dvorane koja će konačno omogućiti da i mi budemo domaćini i rukometnim i košarkaškim i svim drugim utakmicama. Svi građani grada Popovače počašćeni u 4 dana dolaskom predsjednika Sabora, danas dolaskom predsjednika Republike profesora doktora Josipovića. A ono što se događa ovdje za nas je nešto najljepše što se može vidjeti, da nastupaju sva djeca svih područnih škola i matične škole u Popovači. I ovo će biti prilika kada ćemo svečano uručiti njima priznanja za sva njihova natjecanja, uspjehe koji su izuzetno veliki i oni su ponos svoga grada i svoje županije.